Zdravo, zdravo, dragi moji. Veliki pozdrav za sve vas. I tako će Teza imati amneziju nakon udarca u glavu. Ali pitanje odakle će se ona sjećati? Hoće li zaboraviti zadnje 2 godine i sve događanja u tom roku? Ako se ne sjeća Jamana, znači i to da li je zaboravila Jusufa? Dolazi težak period za naš voljeni par. Dok su uživali u svojoj ljubavi, savladavši sve prepreke, amnezija će doći da ih pretvori na nulu i da krenu sve iz početka. Jaman će definitivno učiniti sve da joj pomogne da se sjeti. Ali u ovoj situaciji Zuhal će definitivno naći priliku da završi s njom. Neće uspjeti možda, će nas malo odgoditi, ali njen trud će imati isti rezultat kao i prethodni. Teza će se probuditi izgubljena i zbunjena. Njen um se neće sjetiti ničega iz starog života. Ali srce nikada ne zaboravlja, osjećat će sve što osjeća prema njemu. I sigurno ako joj se sjećanje ne vrati, opet će se zaljubiti u njega. On će se pobrinuti za to. Možda ga neće prepoznati, ali njihova srca će komunicirati. Jer srce može govoriti umom. Zato što se emocije koje se rađaju u srcu putuju do mozga i cijelog tijela. Teško putovanje ih čeka, ali ništa nije jače od vezi koju dijeli. Ljubav uvijek nađe pravi put. Veliki pozdrav.